Sandy Hook je istraživač izmijenjenih stanja svijesti i trener za osvješćivanje kognitivnih vještina. Posljednjih 10 godina provodio je obrazovanje i savjetovanje u spomenutim područjima u cilju podizanja kvalitete osobnog i profesionalnog života. Poznavatelj je fenomena svjesnog sanjanja izvan tjelesnih iskustava. O tim je temama napisao knjigu s priručnikom. Idejni osnivač projekta konferencije o izmijenjenim stanjima svijesti. Održao je predavanje pod naslovom Svjesno spavanje. Spavanje je vitalna komponenta životnog ciklusa svakog živog bića. Najčešće je to nesvjesna faza našeg života i ujutro se ne sjećamo što smo sanjali. Međutim, postoje istraživači koji se bave fenomenom svjesnog spavanja. Spanje velja za neozavješćeni proces, ki je precej... Dakle, spavanje slovi kao nesvjestan proces koji je dobro poznat samo u jednoj fazi, u takozvanoj REM fazi. Tu REM fazu, odnosno svjesnost u REM fazi, nazivamo svjesnim sanjanjem. Ali znamo da spavanje ima još mnogo faza u kojima ta vizualna komponenta nije tako snažno prisutna kao u REM fazi. Znamo da imamo prvu, drugu, treću i četvrtu fazu, te još nekoliko kraćih prijelaza između tih faza koje ljudi na neki način potiskuju u drugi plan. Uglavnom se istražuje svjesno sanjanje, a ne i ostali dijelovi spavanja. U tom je kontekstu svjesno spavanje svojevrsna nadogradnja svjesnog sanjanja. Najzanimljiviji segment ovog fenomena je otkriti na koji je način čovjek zapravo svjestan da spava. Kako shvatimo da smo budni unutar snova? Ako izbacimo vizualnu komponentu, gdje je tu svjesnost i kako se ona vezuje u spavanje? Kako sam že prije rekao, glavna poanta je u temu da v REM fazi, kao što sam već rekao, bit je u tome da u REM fazi u kojoj se odvija sanjanje prevladava vizualna komponenta. To znači da moramo biti osviješteni u tolikoj mjeri da se pri nekom vizualnom događaju, bilo da je to letenje, padanje ili da je to neki crveni slon koji leti po zraku, da tada postanemo svjesni tog da stvarno spavamo. U drugim fazama spavanja vizualna komponenta nije prisutna kao prevladavajuća, već je tu u glavnoj ulozi uglavnom kinestetička komponenta, a djelomično i zvučna. Dakle, ne postajemo svjesni preko slike, već preko kinestetike i preko zvuka. Postoje različiti načini pomoću kojih možemo postati svjesnima. Vjerojatno je najpoznatiji dio svjesnog spavanja, kojeg većina ljudi barem djelomično poznaje, takozvano buđenje, odnosno osvješćivanje u fazi tjelesne paralize, kada možemo razaznati da imamo nekakvo suptilno tijelo, iako ništa drugo ne vidimo. Jedino imamo nekakav kinestetički osjećaj da imamo dvojnika, pomoću kojeg se možemo kretati oko svojeg fizičkog tijela. Nije nužno da to doživljavamo u prvoj osobi. Možemo imati samo osjećaj kao da nas nešto izvana dodiruje ili kao da se nešto događa u našoj blizini. Prisutan je osjećaj kao da nam je netko pokraj glave ili kao da nas je netko dodirnuo po ramenu. Zašto bi se čovjek uopće bavio idejom svjesnog spavanja? Zašto bi se trudio biti svjestan dok spava? Mi vemo da je ogromno novih ideja, to revolucionarnih ideja, prišlo iz čovječkega nezavjetnosti. Znamo da je mnogo ideja, i to onih revolucionarnih, došlo iz ljudske nesvjesnosti. Znamo da je benzin osmišljen iz ideje koja je došla u snu, a snovi su ono vizualno što dolazi iz našeg nesvjesnog tijekom spavanja. Možemo se posvetiti i drugom dijelu, više povezanom s kinestetikom. Naprimjer, sportaši, plesači, atletičari, gimnastičari, svi oni koji trebaju više osjećaja i prisnosti s kinestetikom, a vizualna im je komponenta u drugom planu. Tada je jasno kako je njima važnije učenje ili traženje novih pokreta i likova tijekom spavanja. Dakle, ne u fazi sanjanja, koliko u drugim fazama spavanja u kojima je lakše postići osjećaj kinestetike. Svatko od nas može svladati tehnike kojima će naučiti svjesno spavati. Detaljne tehnike bi morao obrazložiti na nekoliko dalši način, ampak logika... Detaljno bih tehnike trebao obrazložiti na malo duži način, ali logika je sljedeća. Vjerojatno svi koji su se ikad bavili svjesnim sanjanjem, odnosno svi koji su barem jednom isprobali tehniku gledanja u ruke, znaju da je ona utemeljena na činjenici da tijekom sanjanja naša vizualna percepcija nije statična, kao tijekom budnog stanja, već da se vrlo brzo mijenja.
Pomoću asocijativnih tehnika i gledanja ruku pokušava se uloviti trenutak između snova kada se ta slika počne mijenjati, a onda na to vežemo uzdignutu asocijativnost o osviještenosti. Dakle, cijela se stvar temelji na specifičnosti vladanja vizualnom percepcijom. Govorimo o sanjanju. S ostalim dijelovima spavanja stvar je obrnuta. Na prvom mjestu nije vizualna spoznaja, već kinestetička, što znači da specifičnosti treba tražiti na razini kinestetičke percepcije tijekom spavanja. Ovdje se primjenjuju različite tehnike koje su utemeljene na načinu osjećanja svoje tjelesnosti. Ako vas je ovaj fenomen zainteresirao, evo savjeta kako da ga dublje istražite i pokušate svjesno spavati. Meni se to čisto slučajno zgodilo, ja sam pač trenirao izven telesne iskušnje, ampak to u času spanja, se pravi... Meni se to dogodilo sasvim slučajno. Trenirao sam izvan tjelesne iskustva, ali u vrijeme spavanja. Dakle, počeo sam u 11 sati navečer, a s tim sam treninzima završio u 1 sat ujutro. Nakon nekog vremena zaključio sam kako se ti treninzi razlikuju od onih koje sam radio preko dana, pa sam počeo istraživati zašto je to tako, zašto dolazi do tih promjena. Primijetio sam kako se one dešavaju uglavnom zbog toga jer se ja ne koncentriram u to stanje van tjelesnosti, već pratim bioritam spavanja. Praktički sam svjesno uranjao u razne faze spavanja, koje se mijenjaju svakih sat i pol. Dakle, iz prve u četvrtu fazu, u REM fazu i tako dalje. U toj šetnji raznim fazama primijetio sam da postoje dijelovi tih mojih treninga u kojima nema nikakve vizualne spoznaje, ali postoji iznimno snažna kinestetička spoznaja. U sljedećem se trenucima sve potpuno preokrenulo i nije bilo nimalo kinestetičkih spoznaja, već se pokazala ona vizualna. Upotrijebio sam malo logike i ustanovio kako se mi tijekom spavanja šećemo po nekakvom vrlo šarenom svijetu, pri čemu više ili manje poznajemo tek taj vizualni svijet koji nam je blizak. Sigurno je kako je moguće biti svjestan u različitim fazama spavanja. Čovjek išće zmjere nadgradnje samega sebe, ljudje se razvijamo i iščemo nove poti. Čovjek uvijek traži vlastitu nadogradnju. Ljudi traže nove putove i nove ideje za vlastiti razvoj, razvoj društva i tako dalje. Sigurno je kako te ideje nisu na području poznatog, već se nalaze na području nepoznatog. Na taj nam način izmijenjena stanja svijesti omogućuju ulazak u to nepoznato, odnosno nesvjesno. Tu je moguće jednostavnije, brže i učinkovitije pristupati novim informacijama i znanjima. Postoje različiti pristupi prema izmijenjenim stanjima svijesti, ali samo je jedan pravi i prirodan način. Spavanje je u biti jedini prirodan način ulaska u izmijenjeno stanje svijesti. Postoje i druge tehnike koje se izvode pomoću kemikalija, kognitivne tehnologije, izvan tjelesnih iskustava, duboke meditacije, opuštanja i tako dalje. Dakle, u taj svijet možemo ulaziti na različite načine jer postoji mnogo potencijala u novim idejama i stvaralačkom pristupu. Naravno, tu su i druge mogućnosti. Ovisno o tome kamo smo usmjereni, mogućnosti se otvaraju pomoću treniranja vizualnih i auditivnih sposobnosti, kinestetike i motorike. Tako se možemo otvoriti prema glazbi, slikanju ili bilo čemu. Postoje nebrojene mogućnosti. To može biti samo zabava ili užitak. Odvisno pač kam smo usmjereni, ali bolj glasbo, ali slikanje, ali karkoli že pač. Torej, nešteto mnogo možnosti. Lahko je samo zabava, užitek, nekateri počnejo, vstopajo v te svetove samo zaradi tega, da uživajo v, bi rekel, prepovedanih ali pa... Neki pristupaju tome samo zbog toga da bi uživali u zabranjenim doživljajima koji nisu dostupni u uobičajenom životu. In tako naprej. Kar se pa tiče te konference, bi rekel da tisto, kar je bilo zame pomembno, je to da... Što se tiče konferencije, meni je bilo važno da se to područje malo demistificira. Većina ljudi još uvijek potiskuje te teme zbog pogrešnih stajališta. Govorimo o lakšim oblicima pogrešnih i površnih predodžbi koje su obojane raznim interpretacijskim modelima. Ezoteričari, pripadnici religioznih skupina, kognitivisti i laici, svatko od njih o tome govori na svoj način, pa tu vlada velika zbrka. Ova konferencija u biti pokušava demistificirati i približiti takva različita stajališta. Smjeri, pač
spet na svoj način, kognitivisti na svoj način, laiki na svoj način in tako naprej. In tu je veliko zmede. Tako da v bistvu ta konferenca nekako poskuša demistificirati istočasno in istočasno približevati te različne poglede, morda opisati eno izkušnjo. Možemo jedno iskustvo opisati i uspoređivati iz 6-7 kutova gledanja. Možemo pogledati pomoću kojih sustava možemo najlakše svladati određena stanja svijesti. Istodobno, postoje i drugi sustavi koji lakše vladaju nekim drugim stanjima svijesti. I tako dalje.